Jeste li umorni ili anksiozni? Imate glavobolje, nesanice ili osjećate da su vam stvari izvan kontrole? Negativna energija je niz štetnih vibracija koje mogu uzrokovati fizičke i emocionalne probleme kod ljudi i utjecati na fizičko i mentalno zdravlje. Nemojte propustiti naše iduće videe i pretplatite se na naš kanal. Za vas smo pripremili top 10 metoda energetskog čišćenja. Pa krećemo. Pod brojem 1 imamo smudging. Smudging je obredno čišćenje koje uključuje upotrebu biljaka poput bijelog žalfije, kadulje ili cedra kako bi se oslobodila negativna energija. Biljka se pali i dim se širi po prostoru dok se izgovaraju afirmacije ili molitve. Iduće nam je korištenje kristala. Korištenje kristala za energetsko čišćenje može se izvesti na različite načine, kao što je postavljanje kristala u prostoriju ili nošenje kristala na tijelu. Kristali se mogu programirati i koristiti za određene namjene, poput oslobađanja negativne energije ili povećanja pozitivne energije. Pod rednim brojem 3 imamo reiki. Reiki je japanska tehnika koja se koristi za iscjeljivanje i balansiranje energije u tijelu. Terapeut koristi ruke kako bi prenosio energiju u tijelo klijenta i tako oslobađao negativnu energiju. Pod rednim brojem 4 imamo Feng Shui. Feng Shui je drevna kineska praksa koja se koristi za harmoniziranje prostora. Postoje određena pravila o tome kako organizirati prostoriju, kako bi se osiguralo optimalno proticanje energije. I evo nas već na sredini, to je meditacija. Ona može pomoći u oslobađanju negativne energije i povećanju pozitivne energije. Meditacija se može prakticirati samostalno ili uz pomoć vođenih meditacija. Pod rednim brojem 6 imamo Sound Healing. Sound Healing uključuje upotrebu zvuka kako bi se oslobodila negativna energija. Može se koristiti glazba, zvukovi prirode ili glazbala poput gongova i tibetanskih zdjela. Iduće nam je pročišćavanje solju. Pročišćavanje solju uključuje korištenje soli kako bi se očistio prostor. Može se koristiti u obliku kristala ili u obliku spreja koji sadrži morsku sol. Iduće nam je pročišćavanje vodom. Voda se može koristiti za energetsko čišćenje na različite načine, kao što je ispijanje vode koja je programirana za određenu namjenu ili kupanje u pročišćenoj vodi. Predzadnje nam slijedi pročišćavanje vatrom. Pročišćavanje vatrom uključuje korištenje vatre kako bi se oslobodila negativna energija. Može se koristiti u obliku svijeća ili u obliku rituala u kojem se pali vatra. I evo nas na samom kraju. Pod rednim brojem 10 je pročišćavanje zrakom. To uključuje korištenje različitih tehnika kako bi se očistio zrak u prostoru. Može uključivati upotrebu filtera za zrak, upotrebu biljaka kao što su aloe vera ili paukov cvijet, ili upotrebu eteričnih ulja koji imaju pročišćavajuća svojstva. Kako vam se sviđa naš video energetskog čišćenja? Za više takvih videa pretplatite se i lajkajte naš kanal, a ostalo prepustite nama. Lijep pozdrav od ekipe Najtop 10.